krenuti. Evo, sve ja srdačno pozdravljam. Moje ime je Balin Tvarga i večeras ćemo, kao i svaki ponedjeljak od 20 do 21 sat, održati naš redoviti webinar gdje vas informiramo o svim novostima. Nekada jedan tjedan ima više, nekada manje informacija, ali smo tu da budemo zajedno, da budemo u toku svega onoga što se zbiva u Skyway svijetu. Ja ću vam danas otkriti neke nove informacije koje smo dobili ovih dana, a oni koji prate web stranice, evo tu je i Laslo, naš sponzor, joj tlaci pozdravljamo i njega, pridruži nam se ponekad da poprati da li sve kažemo ono što treba, iako puno ne razumije hrvatski, ali evo, super da je on sa nama ovdje večeras. Najvažnije informacije koje su se dogodile ovaj tjedan, to su ove, ovi certifikati ISO 9001 koje je kompanija primila. Ova mlada dama u sredini to je gospođa od Junickog, prvoga čovjeka ove kompanije i svečano su dakle dobili ove certifikate. Ovo je u PDF-u, ne znam koliko se dobro vidi. Vidite 25. januara sječnja 2018. je dobivena ta dozvola, taj certifikat, a vrijedi će do 2021 vjerojatno ne razumijem se toliko u taj certifikate, ali vjerojatno ima neki rok koji se nakon toga onda treba i produžiti, a ovdje možemo vidjeti ovaj drugi certifikat, isto, evo tu možemo vidjeti da je Republika Bjelorusija u Minskom regiji izdala, dakle imamo i taj TÜV njemački, certifikat o sigurnosti, znamo kada se to dobije, da to vrijedi u čitav Europskoj uniji, a to je jako važna stvar, eto, svake tri godine se produžuju certifikati, hvala ti Silvio, mi smo evo zato i tu da, kao što sam rekao, razmijenjujemo informacije, jer ne može svako znati sve, ima nas raznih struka, raznih godišta i svako doprinosi sa svojim znanjem i sa svojim iskustvom u ovome poslu. Dakle, ovo su prve informacije. Uskoro ćemo u back office -u moći vidjeti i nove opcije za uplatu i isplatu. Kao što sam već spomenuo, nedavno najveći platni procesor RBK Mani iz Rusije koji je dobio dozvolu od ruske središnje banke je sklopio ugovor sa skyway -em. Bili su u Eko parku, bili su u Minsku u uredima i ustanovili su da je Skyway jedna odlična nova kompanija sa dugoročnim projektom i da i napravili su ugovor, a ono što su oni ponudili jedna master kartica sa Skyway logom. Dakle, imat ćemo novu mogućnost za uplatu na taj RBK Money, slično kao ADV Cash. I znači ići će i bankovne devizne doznake i ići će vjerojatno, ja mislim, da ide i uplata sa Master i visa karticama na taj procesor. I to ide u, onda prenosi se dalje u Skyway. A isto tako, ono što je važno za dugoročnost je da ćemo naše bonuse moći isto povlačiti sa Skyway Capitala na, na RBK Money, a otamo onda na master karticu koja će biti dakle u sklopu toga procesora. <hlas> Ovo je odlična vijest za sve one koji aktivno rade, a ja vjerujem da će to biti jedna dugogodišnja suradnja i mislim da je to jedan najuzbiljniji procesor plaćanja koji će svima olakšati znači kako uplate, tako i isplate. Nisam radio sa tim procesorom, možda su neki od vas već i koristili, možda neko ima i aktivan račun tamo, ali kako kompanija bude prošla sve te pravne procese, tako ćemo dobiti i više informacija o svemu tome. Puno pričamo danas o ovim, ovih dana u našim fazama. Znamo da se nalazimo u desetoj fazi, Inače ako niste znali deseta faza je inače i najduža. Korist, ušli smo 29. ili 21.9. prošle godine još uvijek traje. Zašto je toliko dugačka iz razloga što se puni 7 milijardi dionica prodaje u toj fazi, a ja vjerujem da smo sada pred kraj ove faze, a pogotovo što je krenula i ova akcija. Malo sam danas prehlađen, pa ćete čuti malo i više kažljucanja, ali to nas ne sprečava da održimo i večeras webinar. Inače, 15. faza će završiti kada budu prodane sve osnivačke dionice i zato za je potrebno nešto oko manje od 125 milijuna dolara, značemo kad se završi ova faza točan iznos. Inače za potrebe ekotehnoparka je predviđeno još 135 milijuna, ali nekih 10 možda i nešto više milijuna dolara će se financirati iz ciljanih projekata, dakle ipak nećemo mi sve financirati pa će nam biti to malo i lakše. Znamo da je prvoga trećeg krenula akcija za sve one koji su u prošlim fazama, dakle od 6, sedme, osme, devete faze koji su kupili pakete, moći će, odnosno već sada mogu, većina, mogu kupiti ponovo isti taj paket pod istim uvjetima. Dakle, svaki onaj koji je u prošloj fazi kupio više paketa moći će jedan paket izabrati i ponovo znači pokrenuti uvjet je da je taj paket otplaćen. Ima nas nekolicine koji ne vidimo tu opciju repeat, dakle ponovi paket, ispod lijevo, ispod otplate ali je Kodrašov stavio obavijest koju sam ja i objavio u našoj Skyway grupi na Facebooku i stavio je da će do 10.3. biti omogućeno za sve pakete, tako da ne morate pisati na onaj mail koji smo stavili, nema svrhe, i ta će opcija biti otvorena za sve. Jedino ako poslije desetog neko ne bude, onda neka se javi pa ćemo onda preko suporta i to uh, riješiti. <clears throat> Bilo je jedno pitanje od regionalnih voditelja, službeno pitanje, i dobili smo službeni odgovor, da li je moguće da Skyway dionice nakon izlaska na vanjsku burzu, rastu na 10, možda i 100 dolara. Službeni odgovor je bio da je sasvim moguće, a to prvenstveno ovisi od kapitalizacije tehnologije koji će se dobivati preko ciljanih projekata i njihove profitabilnosti. Dakle, sada ovog trenutka, Uh, imamo četiri ciljana projekta koja su isfinancirana. Uh, još deset se očekuje da se uh, isfinanciraju, a do kraja godine očekuju. U planu je 31 ciljani projekt da počne gradnja. Dakle, to je plan za ovu godinu. Uh, zatim uh, bilo je pitanje za tokene kako će paketi tokena biti koje će biti cijene dakle iste će biti cijene i za najmanji paket tokena i za najveći to je jako dobra vijest za one najmanje investitore jer će se moći kupiti dakle po istoj cijeni kao i veći investitori a to je unitski naravno ovaj omogućio posebno da svi, svi imaju iste uvjete i to je, to je po meni jako fair i pošteno sa njegove strane. Već u trećem mjesecu su rekli da je moguće da počnu webinari za kriptovalutu, dakle za ove naše tokene, ali prodaja još neće krenuti, najbitnije od svega je da sada, dakle sada je sav fokus predan da se ovi ciljani projekti koji se, su se isfinancirali, koji će se financirati, da krene, krenu prve izgradnje i naravno onda će puno ozbiljniji biti i naša kriptovaluta, tako da će se mnogi i veći investitori koji nisu još u Skywayu zainteresirati za ovu vrstu ulaganja. Da li je bolje kupiti kriptovalutu ili dionice ove kompanije? Pa sve ovo ovisi što želite. Ako želite dugoročno ulaganje koje će vam donositi dividendu bez obzira kompanija je izašla na burzu sljedeće godine ili ne, ako, ako je kompanija u plusu, ona će isplatiti dividendu. Znamo da je Unitski rekao 20% neto dobiti ide u dividendu. A ako i bude izašla van na burzu, tada će svaki investitor moći prodati dio ili sve svoje dionice. Znamo da se starta sa 1 dolar i to uvijek potvrdimo tako i od kompanije dobijemo uvijek istu informaciju. Dakle, neće ići nikakva druga cijena. Znači, ide se sa jednim dolarom van na burzu. Da vidimo što imamo još ovdje. Da, evo, to bi bile ovako informacija Još jedna da li se dobio bonus u akcijskim paketima, eto, još uvijek ne znam to, nisam siguran čim dobijemo potvrđenu informaciju, vjerojatno ćemo sutra znati, znamo da je utorkom u 9 sati Sky, odnosno webinar za regionalne lidere, pa ćemo pitati tamo. Još sam htio reći za Krasnodar, pratimo Krasnodar, jer je tamo Krasnodar se jako zainteresirao i čak predstavnici skyway nisu bili na jednom važnom sastanku, eventu tamo, a najveć, najveća, najvažnija tema je bila Skyway, dakle što se tiče modernizacije prometa u tom prekrasnom ruskom gradu. Uskoro će stići nove informacije, uglavnom razmatraju o dosta velikim projektima, a pogotovo što je e, Junitski bio u Kremlju i e, održao njima jedno izlaganje o Skyway projektu. <clears throat> Nije nitko rekao da ne dolazimo u Beograd, stavit će se i plan, e, napisano je da je privremeni plan, tako da ali hvala milane drago mi je da nas želiš vidjeti opet ja uvijek volim doći u beograd bez obzira što je sada bilo malo manje ljudi vrijeme je bilo takvo ali evo kako smo i mi došli došli su ljudi iz Lazareca iz valjeva i tako će i beograđani moći doći vidjet ćemo kako ćemo biti sa vremenom i svakako ćemo staviti. Vidjeli ste plan u grupi, dakle ovaj mjesec imamo dva duža putovanja, a to je Prag koji će biti pet dana. Isto tako Ljubljana, Zagreb i Split koji će isto trajati pet dana, zato i rijeka trenutno nije stavljena, ali mislim da će se odraditi, nije ni subotica, ali ponekad moramo i u Split doći i tamo su isto hvala. Tamo smo isto, znam, dobrodošli, a tamo najrijeđe idemo i gledamo, trudimo se i u Beč nismo stavili, ali ja vjerujem da će biti još koji predavač poput Mitje Brune, Nikice, Kristijana i da ćemo moći malo to i češće održavati, ali Evo stavili smo novi sad, 14. danas sam čekao rezervaciju novog sada Ljubljane i Splita, evo sve smo potvrdili, tako da ćemo, očekujemo u novom sadu isto, 14. mislim da je 18 sati, i mislim da radimo dobro, nismo profesionalci, ali radimo profesionalno. Očekujem u Pragu ćemo imati dva dana je, komplet seminar, jedan će biti za regionalne lidere i za top eksperte. Očekujem tamo dosta stvari koje ćemo dogovarati sa kompanijom, dobit ćemo i malu motivaciju, dobit ćemo vjerojatno kao i uvijek novih informacija i uvijek je dobro biti u toku zbivanja, biti sa čelnim ljudima kompanije, sa članovima upravnog odbora. Ono što se još događa u pozadini, što vi možda i ne vidite, krenule su pripreme za Zagreb, to će biti međunarodni seminar, očekujemo iz desetak zemalja, 21. četvrti, trebamo samo potvrditi, ali to će biti hotel Antunović. I tamo već smo u Beogradu razgovarali da bi jedan autobus došao, pa ćemo osigurati smještaj, ako nekome bude trebalo neka se javi, ali ne bi bilo loše da već polako sada se i vi razmišljajte da posjetite iz Slovenije, cijela Slovenija će doći, Austrija doći će jedna grupa iz Italije, Mađarske, vjerojatno Slovačke, iz Ukrajine će doći i to će stvarno biti jedan fenomenalan seminar. Članovi upravnog odbora skajeve Capitala će biti uglavnom sada u Pragu ćemo još dogovarati da dobijemo imena tko će sve doći i e, mislim da će to biti jedna e, nova e, stranica nekako u sredini u našoj regiji a e, očekujem da će biti nekoliko stotina ljudi i bit će, bit će stvarno super <kluh> e, ovo je samo jedna vrlo mala prehlada bez ikakve gripe i sve e, imam i ja vitamine i, i to, je, to je sve ok. Danas je sve dobro, ali evo kad se uzme ovako mikrofon u ruke onda se malo čuje i ovaj glas. Da mi odradimo i večerašnju prezentaciju jer oni koji su novi koji su sada sa nama, a nisu slušali ovakve webinare ili nisu bili na našim offline seminarima. Treba znati da, evo, nabrojali smo neke gradove, znači u desetak gradova radimo u našoj regiji, tu već u našoj grupi jako dobro, sa, jako dobro funkcioniramo, rastemo. Web stranica na Hrvatski je negdje oko između 60 i 70% prevedena to je za manje od mjesec dana i ja očekujem za mjesec dana da će biti 100% prevedena, ispravljena i onda samo ovisi o e, ovim IT-ovcima u Skyway Capitalu da ubace i e, imat ćemo dakle 22. jezik će biti hrvatski, a to će pomoći svima. U, e, i pogotovo onima koji moraju google prevodioc uključivati da bi razumjeli neke rečenice ili fraze e, omogućit će pomoći će nam dakle i u, i u takvim stvarima e, još ćemo imati nekoliko i tiskanih materijala letaka to će sve biti za 21. E, s, e, pripremljeno dakle ima dosta, ja sam danas isto dobio već neke materijale koje ćemo isto predstaviti, ali nešto je već i na infosastancima prije toga, a sve to potpomaže naš rad koji, kao što sam i rekao, hvale nas drugi, a znamo i mi da evo, trudimo se napraviti ono najbolje i dati sve informacije koje mi znamo. Dakle, nema nikakvih informacija koje su skrivene ili se ne daju u javnost, a vidite da i kompanija svaki dan stavi neki ili video ili isječak, odnosno reklamu iz nekih novina. Znamo da smo sada u onoj, na onoj web stranici gdje 3,5 milijuna ljudi godišnje pregleda Skyway i znam da se nalazimo na jako dobrom mjestu, sigurni smo da je ovo kompanija koja ima veliku budućnost pred sobom, jako dugo, više desetaka, možda i sto godina kako će se modernizirati tržište, tako će kompanija pratiti sve nove tehnologije. I evo, baš sam danas pročitao i jedan članak da je u Meksiku napravljeno nešto tako, pa su jako hvalili, ali naravno tehnologija je daleko, daleko iza Skyway-a, a opet je dobro prošlo jer imaju dobro rješenje na drugoj razini. Skyway tehnologija ipak mnogo naprednija od svih koji imaju neke takve sličnosti, a unatoč tome, Skyway tehnologija je puno povoljnija i jeftinija od konkurencije koje nude izuzetno veliku potrošnju električne energije ili goriva. A još skuplje održavanje. I na taj način će SkyWay imati veliku prednost jer se može implementirati u svaki grad. Dakle, čak i Hyperloop koji se smatra jednim od najbržih, oni nemaju nikakve certifikat, nikakva testiranja, a evo mi smo sada već u fazi ove godine izgradnje. Ja vjerujem da Hyper u sljedeći pet godina neće ni pomišljati da potpiše neki ugovor i da krene izgradnja, a možda se to produži i duže ako se testira i ako bude nekih problema. Jel? Naravno, ne želimo ništa loše govoriti o drugima. Mi znamo da smo na pravom mjestu u pravom projektu. Radeći dvije godine sa Skywayem, Vidio sam da je e, mnogi poslovi koji se vrte oko nas, da su jednostavno iščezli da su sada obećanja na stranicama e, i to veliki ozbiljni poslovi koji su se činili a, a mi, mi ja mislim da ćemo sahraniti još puno takvih poslova pored nas. Jer Skyway ima pravi projekt sa koji će biti opipljiv, koji će biti izgrađen i ono što je najvažnije koristit će ga milijuni ljudi svakodnevno i to više puta i na posao i sa posla i za slobodno vrijeme i u shopping i u putovanje svojim rođacima, prijateljima, dakle sve. Naravno, Ruski će se govoriti, predavači su iz Estonije, Latvije, Rusije, Bjelorusije, ne znam ko će sve doći, i on, oni će ruski, ali ćemo imati barem dva prevoditelja, vidit ćemo da li će sa slušalicama ili bez, uglavnom na hrvatski će se sve prevoditi. Zašto je Skyway nastao? Pa to je ideja prvog čovjeka kompanije, gospodina Junickog, koji je pri 40 godina već vidio veliki problem prometa, sigurnosti. Evo, danas sam razgovarao sa nekim ljudima koji su poznavali dobro ove ljude što su smrtno stradali u okolici Donjeg Miholjca, tu su iz Osijeka, znači jedna prometna nesreća i tri preminula i to je strašno kada izgubite nekoga vašega bližnjeg. To je jedan veliki problem, milijuni ljudi strada, ostanu invalidi na cestama, velike su gužve, ovaj način prijevoza je postao vrlo nesiguran, mislim i prije je bio, ali što je veća gužva, što više ljudi na cestama, to naravno veći broj ljudi strada i ili umire ili ostaju invalidi, a to je jedan veliki problem koji se ne može nikako vratiti. I onda se uvijek sjetimo, mi imamo jednu pravu stvar koja je svim gradovima pa i u našoj regiji dostupna jer ne moramo graditi tako skupe petlje kao što vidite ovo na slici, ne moramo održavati i onako zastarjelu tehnologiju koja je 200 godina stara, željeznički promet, dakle sve, sve to znamo da ništa ne može dugo trajati, pogotovo ako se ne prilagođava tržištu, zahtjevima tržišta, ekonomiji, da li je ekonomski isplativo sada graditi, održavati, pa naravno svatko to zna da nije, nije ovaj, isplativo. Osim toga tu je zagađenost. Ja uvijek znam reći, naša generacija zadnjih 100 godina je zagadila planetu koju nisu u zadnjih milijun godina zagadili, a vjerujem da neće ni u sljedećih 100, 200, 500 godina, jer se ljudi sada sve više imaju svijesti za ekološko za čisto a onaj koji danas investira u ekologiju u obnovljive izvore dakle da se okanimo motora sa unutrašnjim sagorijevanjem fosilnih goriva koje samo zagađuju okolinu mi sigurno ako investiramo u jednu čistu čistu energiju, obnovljivu energiju koja neće štetiti, mislim da je to jedna prava stvar. En što činimo za nas, za našu djecu, za naše buduća pokoljenja, mi radimo dobru stvar jer svima nam je dosta već zagađenja, a pogotovo onim ljudima koji stanuju u velikim gradovima, da li je to New York ili Bangkok ili ne znam New Delhi, vidite ljude da idu sa maskama na ulicama i pokušavaju na taj način koliko toliko sebi o, o, sačuvati vlastito zdravlje. Ako pogledamo samo na jednu sliku Skyway projekta, vidimo da to ima niz prednosti. Prvo što sprečava nastajanje gužvi, dakle potpuno rasterećuje promet u gradovima i van gradova. Zatim druga stvar što se tiče sigurnosti, znamo da ova vozila ne mogu udariti u drugo vozilo, nema raskrižja, nema udaranja u pješake, u životinje brzina je puno e, lakše kada vozilo e, nema nikoga ispred sebe. E, plodna tla ostaju, dakle ne zasipamo sa milionima kilometara asfalta ili željeznički pruga, nego su to samo na 400-800 metara e, nosači koji su u zemlji kao one bandere za električnu energiju. Dakle, e, vrlo malo prostora zauzima i kao što Junicki kaže u svom predavanju, ne uplićemo se u prirodu samo minimum koliko je to potrebno. To su sve velike prednosti i ja vjerujem da će gospodin Junicki možda biti nominiran, možda i dobije jednog dana i Nobelovu nagradu, jer ovo rješenje prometa, što do sada nije bilo moguće, sada imamo dakle, rješenje koje će riješiti takve prometne guže i stvaranje čepova u gradovima. Više od 140 patenata, 18 monografija, 200 znanstvenih radova mogli bi održati samo predavanje o njemu. Imao sam prilike ga upoznati u Minsku, prošle godine u Bjelorusiji i vidjeti da je stvarno čovjek osoba koja želi izgraditi ovaj, ovaj promet i sve ono što on će ponuditi, a vjerujte mi ima puno toga, ima puno aseva u svom rukavu. Već 2001. do 2009. su u okolici Moskve radili testiranja, pa kasnije u San Petersburgu dobitnik je brojnih nagrada, priznanja, inače akademik, zlatna kočija koja je dodjeljena treći put ovoj kompaniji za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. To nije mala stvar, ipak je to kompanija koja, je, koja će tek sada startati i koja se probiva, probiva na tržište ovo smo rekli certifikati koji su dobiveni razne diplome prošla godina je obilježena sa patentima dakle da se zaštite patenti u kini japanu bjelorusiji australiji Euroskoj Uniji, to je jako važno jer ne bi bilo zgodno da kompaniju netko prekopira i da brzo krene isto tako raditi neka imaju oni za sebe još 10-15 godina testiranja pa onda neka rade što žele postali su i članovi upravni, privredne komore Bjelorusije ima tu više slika stavili smo samo jednu tehnologija je sasvim drugačija dakle ovo nisu obične šine na kojima se voze današnji željeznički promet to je šina specijalna, vrlo precizno napravljena sa čeličnim sajlama. Unutrašnjost je ispunjena betonom, svjesom betona i gume. Zatim ovdje ispod možemo vidjeti cijevi. Jedna cijev je za širokopojasni pojasni internet. Informacija će se slati sa blockchain tehnologijom da ne bi se moglo preukrenuti, zaustaviti vozilo ili izvršiti neki teroristički čin. A druga plava cijev je naravno za dovod električne energije na taj način da se obskrbljuje ovo vozilo iako svako vozilo ima i mali akumulator za određenu putanju ali će biti dakle direktno vezani sa električnom energijom kotači su također specijalno napravljeni dakle i kotač je elektromotor u jednom i zbog toga troši izuzetno malo e, energije ekvivalent je 5 decilitara benzina ili dizela na 100 km sa 3 putnika pri brzini od 150 km na sat. Jednostavno nevjerojatno i da je 10 puta toliko opet bi bilo izuzetna mala potrošnja. Na taj način se Skyway uvrstuje među sigurno najučinkovitije i najkvalitetnija vozila na svijetu i naravno najmodernija. Sama konstrukcija koju su u izgradili je izuzetno precizna. Kad stanete na, na te šine, ja sam baš stajao na tim šinama, vidite onako 400 metara, milimetarski ravno, precizno napravljeno. Jer tu će ići velike brzine u samom EkoParku. Znamo da će se graditi do 40 km trase i testirat će brzine do 600 km na sat. Zatim, jako je važno za potrošnju energije koliko je vozilo aerodinamični napravljeno a nekada su vozila, prva vozila nisu bila aerodinamički, imali su jako slab koeficijent otpora zraka, jer nije bilo potrebe jer su išli sa malim, na malim brzinama. Današnja vozila, pogotovo sportski trkači, nerijetko prelaze i 300 km, a 90% energije odlazi upravo na aerodinamiku. <tuh> vozila koja su na tlu nikada ne mogu imati takvu aerodinamiku nego kao što je na ovim strunama jer onaj vrtlog zraka koji se okreće zaustavlja to vozilo i trenutno 0,2 cx koeficijent otpora zraka može postići na tlu a 0,05 do 6 je na ovim strunama odnosno tim žicama kako hoćete. Dakle, ogromna je razlika. <coughs> Razne su konstrukcije, za najveće brzine imamo od 10 do 500 putnika, za gradski od 7 do 168 putnika, za sve vrste, dakle taksi vozila kao osobni automobil imamo od 1 do 8 putnika i teretnije, dakle do 10.000 km razdaljine. Svi projekti će biti dostupni sa obnovljivim izvorima energije. Dakle, vjetroelektrane, solarne elektrane i svako, svaki ciljani projekt će se moći i na taj način naručiti. Niz je prednosti. Dakle, vidite na slici da jedno vozilo nema dodir sa asfaltom i i za sigurnost a i najviše radi gužve u prometu i jedno vozilo ide u jednom pravcu a drugo u drugom pravcu. Jedan UniSpeed će moći izdržati valove visine 25 metara i to neće biti predstavljati nikakav problem bajkovi će biti implementirani između gradova, obilazak nacionalnih parkova, rezervata, šetnice, dakle svugdje se može postaviti, neće biti skupo to postavljanje, tako da će svako od gradskih vlasti moći sebi to priuštiti do 35 metara visine, povezivanje raznih otoka, prelaza preko tokova rijeka, to će se isto moći sve implementirati. Jedna stanica koja je iz projekta Abu Dabija, tu možemo vidjeti kako je to jedna moderna otvorena stanica, svako će moći pristupiti čak i za invalide će biti napravljeno da se i oni mogu voziti sa ovim vozilima. Teretni program će biti implementiran direktno u skladišta, u proizvodnju i na taj način će bitno smanjiti troškove dostave. Znamo da današnji kamioni, kamionski promet koji se najčešće koristi, tako na kontinentu je izuzetno skup i nerijetko udvostručuje cijenu nekih proizvoda, pogotovo ako znamo da milioni kamiona godišnje iz Njemačke u Tursku i obrnuto prevezu tone i tone hrane i namirnica, a naravno sve to treba platiti i te cestarine i i toliko goriva koliko se potroši u tim kamionima. Imamo projekte koji su već potpisani u Indoneziji, dva ciljena projekta sa transportnim, osam sa putničkim prometom i to su projekti koje će uskoro kompanija objaviti u javnost. Znamo da je vrijednost 42 milijarde dolara, a uskoro će nam u vijestima objaviti točne lokacije, kolike su, za čega će služiti i vjerujem da ćemo uskoro vidjeti početak izgradnje. Skyway ima sestrinsku kompaniju Skyway Indonezija i surađuje sa tri najpoznatija fakulteta sa kojima će dalje modernizirati i planirati te izgradnje tih ogromnih projekata koji su tamo potpisani ove godine, prošle godine. Isto tako u Urugvaju se čeka da se dobiju dozvole, jer i tamo znamo da imamo ciljane projekte, tamo nije problem financiranje, već su investitori objavili da će sve isfinancirati što vlada potpiše, dakle novac nije problem. Znamo da novca ima u svijetu, postoji mnogo velikih investitora koji ne znaju u ovim vremenima gdje i kako da investiraju, a kada im se pokaže Skyway projekt, tada bez razmišljanja kreću i zato je 95% ciljanih projekata isfinanciran upravo sa privatnim kapitalom. <coughs> Razne modele možemo vidjeti. Svi vi koji budete bili u Ekoparku, parku. petog će objaviti datum Ekofesta u Minsku i tamo ćemo moći vidjeti ova vozila uživo, provozati se sa njima. A uh, uh, u devetom mjesecu u Berlino, na svjetskom sajmu, to će biti drugi sajam gdje budemo bili, uh, Skyway će predstaviti i ovaj Unispeed, na, dakle za najveće brzine, do 500 km na sat. <clears throat> Baš sam gledao jedan video, uh, ima 10 uh, uh, projekata koji se voze od 400 do 500 km na sat, i evo Skyway će biti jedan od vodećih, imat će najmoderniju tehnologiju, najmanju potrošnju i naravno bit će najpovoljniji za izgradnju i za održavanje. <coughs> Projekti koje Skyway može ponuditi, a već su je potpisali, u službeno su objavili u Emiratima da je potpisan ugovor i vjerojatno dva u Indiji, to su luke, koje se izgrade za nekoliko mjeseci i povećavaju protočnost, a utovar i istovar će ići u roku od 24 sata. Pardon. Ovdje možemo vidjeti cijenu Skyway dionica i ostalih, dakle, obični klasični željeznički, pa kamionski, pa metro i na kraju magnetni koji je daleko najskuplji jer se kreće od 50 do 125 milijuna dolara po kilometru. A Skyway će za mjesec dva objaviti cijenik. Biće između 1 i 2,5 milijuna dolara po kilometru. Dakle, konkurencija će drhtati sigurno. Tako i za očuvanje ekologije za cijenu održavanja, vidite ogromne su razlike i naravno što se tiče sigurnosti imamo daleko najsigurniji način jer jako je malo vjerojatno da se netko popne na ove stupove i da sačeka Skyway vozilo a i radi toga Junitski ima jednu metodu ali to neće objaviti E, trenutno sada, dakle, e, zbog konkurencije će se objaviti ta vrsta sigurnosti e, upravo onda kad već budu ova vozila išla, da se dobije još na vremenu radi ta, takvih stvari da imamo jednog aduta u rukavu. Ako uspoređujemo Skyway tehnologiju sa jednim običnim prometom, možemo ga usporediti kao jedan telefon na broćanik ili jedan pametni telefon jer toliko novih stvari nudi Skyway. Ono što automobilska industrija teži već zadnjih njih 20 i možda više godina da sastavi jedan automobil koji će voziti bez upotreba vozača pa evo Dakle, dame i gospodo, Skyway nudi u samom startu potpunu anatomiju, autonomiju i bez vozača gradski promet, tako je Unibike i Unibus, tako nemaju vozača, nemaju volana i ide potpuno bez vozača, dakle evo toliko smo daleko što se tiče inteligentnog prijevoza. Evo, u devetom mjesecu 2016 gdje sam ja bio nazočan u Berlinu na Inotransajmu. Tu su predstavili Unibike sa dva mjesta i Unibus sa 14 mjesta i to je bilo sasvim dovoljno da privuče pažnju. To je bilo 9 mjesec, dakle 5-6 mjeseci nakon toga potpisan prvi ugovor u Indiji vrijedan 926 miliona dolara. Dakle, jako, jako brzo nakon toga. <kluh> Prošla godina je bila obilježena sa desetak raznoraznih sajmova. Indija, Indonezija, Australija i zadnje je bilo u Moskvi, a ove godine u četvrtom i petom mjesecu očekujemo Indoneziju i očekujemo Dubai. To će biti dva velika sajma. Sada već stvarno Skyve ima šta za ponuditi i vjerujemo da će nakon toga biti još puno veći interes za ovu vrstu prijevoza i za ove naše gradove. 29.11. su otvorili dijelomično ekopark samo sa 200 metara i tada su već posjetitelji dolazili i gledali kako ova čuda od tehnike ipak idu i funkcioniraju. Dakle, nije bilo samo na papiru. Proga sedmog smo nas pet tisuća posjetili ekopark na tih 35 hektara i vidjeli ovu tehnologiju uživo. Svako je snimao, slikao i cijeli dan smo proveli tamo u tom ekoparku gdje je bilo posjete iz nekih 80 zemalja, a ove godine negdje u sedmom mjesecu kad budemo znali datum, objavit će kompanija, posjetit će oko 10.000 ljudi da, da to sve vide uživo. Teretni program, Unibus, Evo vidite, ovo je komunikacijski uređaj sa kojim ovaj, ovo vozilo dobiva informaciju kada treba stati i kojom brzinom da se kreće. Jedan Unibike, stvarno M što je prekrasno, aerodinamično vozilo. Oni koji su se vozili unibike bajkom rekli su da onako lebni, niste ni na podlozi, niste ni u zraku, nego baš vrlo ugodan osjećaj je voziti se čak i većom brzinom. Ima više opcija za Unibike, ovo je za sportski program, ima i za obitelj, za, za putovanja, razno razne verzije. Juni e, Car, e, to je vozilo sa 18 putnika, isto brzine 150 na sat, evo već je prikazan u Minsku i u e, Moskvi. E, jedan umjetnik iz Moskve 1914. godine, predstavio budućnost za 200 godina znao je da će se promet proširiti, da će biti velike gužve i gradske vlasti će morati dići na sljedeću razinu da bi promet bio neometan. Unitski je to skratio za 100 godina i evo od 2014. već praktički se može graditi ovakve dionice dakle evo neki vizionari su i prije 100 godina već znali jedan projekt iz budimpešte tu uvijek možemo vidjeti da vrlo lako izgraditi postaviti konstrukciju i jednostavno čak i oni nevjernici koji ne vjeruju u takve stvari će ostati zapanjeni kada budu vidjeli kako to sve ide. Ja uvijek kažem, onaj ko ne može to zamisliti, treba otići u Minsku, Marinu Gorku, vidjeti to uživo, i onda će riješiti sve svoje dileme. Jedan od velikih projekata, koji je potpisan još 2012. godine, rješava se papirologija, Australija, 40.000 km, Skyway Australija, sestrinska firma, na čelu sa Rod Hookom, Koka sam upoznao u Berlinu, je predvodnik i čim se riješi papirologija, tada će početi igranja u Australiji. Ovo smo i spominjali, u Indiji 926 milijuna dolara, tisuću ljudi će tri godine raditi, sam ministar prometa Indije je posjetio eco Park, pa je konzul. Znači, ambasador Indije isto u Eko To su sve slike službene koje možete vidjeti na službenim web stranicama. Skyway gradi pametne gradove gdje je sve ekološki čisto, nema zagađenja okoliša. I e, povodom toga je Indija pozvala i Skyway predstavništvo tako da je unici dobio diplomu za izlaganje pet kompanija je ukupno spremno za izgradnju takvih građevina, među kojima Skyway jedini ima problem, rješen problem prijevoza između tih zgrada i gradova. Sama Indija želi 90 pametnih gradova izgraditi u prvom krugu i još 19 u drugom krugu, a tu će smjestiti oko pola milijarde ljudi, ove boje zelena, naranđasta, ljubičasta označavaju veličine tih gradova. Ovo nije sa Skyway stranice, to sam ja skinio sa službene indijske vlade gdje možete i vi to vidjeti. Dakle, puno potencijala, puno gradilišta, velika Indija, milijardu 300 milijuna ljudi, želi postati najjača ekonomska sila. Znamo da ima siromaštva, ali znamo da ima i izuzetno bogatih milijardera i vlada Indije želi svakako postati veliko i već sada je 50% gradilišta u svijetu. Dakle, evo vidite zašto se u Indiji toliko radi, zašto je Viktor Baburin otvorio ured u Indiji, drugi čovjek kompanije, malo je Indoneziji, malo je Indiji, malo Moskva i Minsk. To su četiri grada, zato njega naravno ne možemo dobiti na seminare, iako oni prvi koji su bili u Budimpešti u Slovačkoj mogli su i čuti njegova predavanja. <hums> Pametni gradova rekao sam postoje izgrade ali nitko nema do sada rješen ovaj a, a, ovo povezivanje i na taj način je Skyve u prednosti jer odma može ponuditi i rješenje povezivanja. Abu Dhabi milijardu i pol dolara vrijedan projekt koji isto kreće među prvima u izgradnji i uskoro ćemo vidjeti slike sa tih gradilišta. I ovako će izgledati ti otoci u Abu Dhabiju. Rekli bi ljudi, e to nije ništa čudno, zato što oni su već navikli da rade i grade takve stvari. Pa evo, danas, sutra ćemo vidjeti junitski linearne gradove, ili kako oni to kažu, pametne gradove, koje će početi, a i ima jedna dionica između Abu Dhabi i Dubaja, koju treba isto izgraditi, i vjerujem da će i to biti jedan od prvih projekata. Znamo da je Junitski bio pozvan u rezidenciju Dalai Lame na sjevernom Tibetu, odnosno južnom Tibetu, sjevernoj Indiji i tamo od njegove rezidencije do Kangra aerodroma je potrebno izgraditi, 42 Junibusa će biti dostupna za tu dionicu, koje će prevoziti sve te turiste i posjetitelje, a i mještane, jer znamo da i pol ljudi godišnje posjeti Dalai Lamo i na taj način će imati vrlo jeftin i siguran prijevoz do Dalai Lamine rezidencije koje znamo da se nalazi na vrlo visokim planinama i to će biti jedan, jedan dodatni test za inženjere Svaki projekat se radi isključivo u Minsku, dakle nikome drugome ne daju projekt i nadzor, a izvođači će biti lokalni izvođači koji su kvalificirani i moguće da izgrade u tehnologiju. Skyway će biti u svakom ciljanom projektu i suvlasnik, jer tak, takvi su ugovori, a to je nama dobro jer dionice, odnosno dividende koje budu isplaćivali, upravo će ići iz takvih projekta. Znači i od prodaje, kasnije od prodaje karata, ne znam koliko dugo, sve ovisi o tim ugovorima, za sada je to sve poslovna tajna, ali za koju godinu ćemo i to znati. Sljedeći projekti koji se sada ugovaraju jesu Brazil, i to baš sada u trećem mjesecu, Uruguay će biti još ugovora, Filipini, Filipini će isto kreniti iz granja, uskoro, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazahstan, Italija dva projekta, Njemačka jedan projekt, Švicarska, tu ima još raznih zemalja koje su zainteresirane, pa između ostalog i Slovenija, Hrvatska, pa čak i BiH, Crna Gora, Srbija, dakle i u našoj regiji će isto biti. Evo kao što sam i rekao najnovije vijesti, da su četiri projekta isfinancirana, deset je pripremljeno i još do kraja godine 20 ciljanih projekata, dakle tridesetak projekata. Viktor Baburin je rekao da bi bilo puno više, da imaju više ljudi, ali ovih 400-450 ljudi inženjera projektanata je e, najviše što mogu odraditi ove godine. Naravno, bit će i sljedeće godine novih projekata, ali onda će i zaposliti vjerojatno i više ljudi. mi se nalazimo sada u desetoj fazi. U desetoj fazi imamo pakete udjela koje možemo kupiti još uvijek vrlo primamljivo. Pa ja uvijek kažem čak i u petnaestoj fazi kada za dolar budete dobili 20 do 40 dionica, opet će to biti velika stvar jer jedna dionica prvi dan na burzi će vrijediti 1 dolar. Kompanija će imati jednu zaštitu 3 do 6 mjeseci i na taj način će zaštititi cijenu. Dionica neće dati da se vrlo lako rasprodaju i e, nakon toga je moguće da bude puno i više od 1 dolara i e, a oni koji budu li prodati, to će moći unovčiti, a koji žele zadržati e, ove dionice, pa ko zna. Možda budemo imali cijenu kao Coca-Cola, Facebook, Google e, kompanija će imati više desetaka milijardi, možda i stotine milijardi dolara e, ciljani projekata svake godine, pa vrlo je vjerojatno da će da će cijene ići, ići gore, jel? barem u prvih 15-20 godina, a onda ćemo već znati što ćemo sa dionicama. Ukratko, za 1000 dolara sa Inotrans paketom dobijete 90.000 dionica, ako ga u ovoj fazi desetoj kupite drugi puta, dobit ćete 120.000, a treći, četvrti, peti, petnaesti put dobijate 160.000 dionica. <gled> Business Start paket nosi 48.000 dionica, 2 mjeseca po 300 dolara. Ako ga platite odjedno, dobit ćete dodatni 9, dakle 57.000 dionica. Veće pakete od 5.000 dolara dobijete 600.000 dionica. Za 10.000 400, za 25.000 3.625.000 i za 50.000 dolara 8 milijuna dionica. Ako želite svoje djeci, unucima, nečacima priuštiti neke od paketa, bez obzira koliko godina, da li godinu dana, da li 17 godina, svako može kupiti djetetu i kid i studentski paket ili više paketa. 65 dolara mjesečno do 58.500 dionica ide na 9 mjesečnih rata a cijena je 585 dolara 150 dolara na 9 mjeseci dobije 162 tisuća dionica. Vi imate pravo potpuno na te dionice, moćete ih prodati, dobivati dividendu, a kad dijete napuni 18 godina, pošalja se jedan zahtjev. Evo, ovaj mjesec 11.3. ćemo imati jedan takav zahtjev, pa ćemo vidjeti kako funkcionira u praksi. Eee. Paket od 5000 dolara možete uzeti i na 10 rata ako želite po 500, a ovaj od 10.000 je 1000 mjesečno, 2500 ili 5000 mjesečno. Dakle, ima paketa za svači džep. Za one koji su skromniji, mogu sebi priuštiti samo 25 dolara mjesečno na 10 rata, to je 250 dolara, dobit će 18.750 dolara. 50 dolara mjesečno na 8 rata, 400 dolara, 32 tisuća dionica. I na 10 mjeseci po 100 dolara, to je steady paket u 95 tisuća, a biznis je 200 dolara mjesečno na 9 mjeseci 189 tisuća dionica. Ako netko želi iz tablice, Može si uzeti već od 15 dolara 30-60, ali vidimo da je diskont ovdje dosta mali, praktički diskont iz 15 faze. Pa tu ne preporučujem ako ne želite neke pakete barem od 2 tisuće ali dobro pogledajte možda je onaj Inotrans ili onaj paket od 5000 vrijedniji, dobijete puno više. Dakle, kalkulator u ruke izračunajte što je vama najpovoljnije. Nemojte sav novac ulagati, nijedna investicija na svijetu nije 100% sigurna, i Skyway kaže da je rizično, ali ja bih rekao, sada je više vremenski rizično, jer e, ovaj ciljani projekti su već pri kraju i u počinju i gradnja, tako da vjerujem da će se to sve ostvariti, a svake godine će se to i povećavati. <gled> Za sve pakete od 5000 dolara dobije se jedno drvo u ekotehnoparku, jedan, jedan natpis sa vašim imenom koji će biti u vašu čast, dakle, tamo zabilježena. Svaki paket kada se otplati ili se kupi u cijelosti, dobijete jedan certifikat gdje vam piše koliko imate dionica broj certifikata. Evgeni Kudrašov je direktor Skyway Capitala odnosno službeni naziv First Skyway Invest Group LTD, registrirano u Londonu, uredim je u Moskvi, pošto su Rusi, neće seliti sve ljude u London, dakle London je samo registracija, a ured i radi se 84 osobe trenutno zaposleno u Skyway kapitalu, oni služe nama za... Dakle, preko njih možemo kupiti ove dionice, a kad se novac prebaci u holding, tada možemo za 10 dolara, ako želimo zatražiti ovu, ovaj certifikat, od Euro-Asian Real Skyway System Holding Limited 1 ili Limited 2, pošto su dva holdinga, 133 milijarde dionice predviđeno, a od toga će 49%, dakle nekih 65 milijardi, se prodaje nama kao malim investitorima. 90% tih dionica je prodano, dakle ostaje još tih 10%, nekih 120 milijuna dolara po nekoj mojoj procjeni je ostalo. Bez obzira je naručili ovaj certifikat, ili ne vaše dionice ćete imati u back ofisu i s njima ćete moći raspolagati. Osim toga dobijete jedan izvod iz registra kompanije gdje isto imate točan iznos i točno po serijskim brojevima koliko dionica ima. Evo vidite 10 milijardi je bilo prije dvije godine a sada je već negdje oko 60 milijardi prodano. Dakle, stvarno ljudi su dobro radili, velika je zainteresiranost. Evo, samo trebamo se potruditi i prodati još ovih preostale dionice i onda se posao, naš posao privodi kraju. Ako netko bude još tio raditi, onda će moći jer će kompanije, odnosno Skyway Capital, će imati u svojoj domeni prvo tokene, kriptovalute, a kasnije i ciljane projekte koje ćemo mi moći kupiti. Ako pogledamo Skyway ima danas jedan sasvim realan, ozbiljan projekt, dok to recimo ni Apple ni Google ni Alibaba ni Facebook nisu imali, a opet su izrasli u jednu eh, veliki, jedan veliki gigant multimilijarderski posao i sami oni su postali milijarderi mi znamo da nama ne treba da postanemo milijarderi ali eh, možemo si sa ovom poslovnom mogućnošću riješiti mnoge financijske probleme eh, možda osigurati jednu sigurnu bezbrižnu budućnost ostvariti svoje ciljeve svoje snove ja vjerujem u ovu kompaniju, vidim da ozbiljno rade, trude se, toliko informacija, nikada ni od jedne kompanije sa kojom sam radio zadnjih 25 godina nisam dobio, to su bile dvije, tri informacije mjesečno ili u dva mjeseca jedna informacija, sva što je bilo, a ovdje gotovo svakodnevno dobijemo, izvještavaju nas sa novostima. Prije godinu dana je potpisan ugovor, a evo Jedva prolazi godinu dana, nakon prvog ugovora već imamo na 30 gradilišta priprema se dakle za ovu godinu i to mislim da je fenomenalna stvar. I svako ko misli drugačije mislim da nije u pravu. I ja vjerujem da će ovo biti jedna jako dobra investicija, dugoročna investicija. I siguran sam da 90% onih koji danas misle. Prodati dionicu na 1 dolar, da to neće htjeti, da će sačekati da dionice ostanu, da dobivu dividende ili da prodaju vrlo, vrlo mali dio. To je moje razmišljanje, ja mislim da će to tako i biti. Evo, ne bi danas kompenzacijski plan, ako netko želi, može ga pročitati u back office-u, iščitati Vrlo je jednostavno, ako nekome preporučite, dobit ćete određenu proviziju, zato na proviziju se ne čeka, dobiva se instant, to znači od minute do pet minuta, imate na svom računu i raspolažete odmah sa njime. Ja bih vam zaželio i dalje ugodnu večer, hvala vam što ste me poslušali u zimsko doba, a mi smo već u proljeću i želim vam svima puno uspjeha i vidimo se u narednih nekoliko dana tjedana na određenim lokacijama gradovima koje budemo radili seminare sve najbolje i laku noć